Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru ispraća i svečano promovira još jednu generaciju diplomanata. U Hrvatskom domu Herceg Stjepana Kosače svoje diplome s radošću su primili 143 magistra struke i 310 prvostupnika. Veliki dan za sve diplomante, ali veliki dan i za fakultet. Dekan fakulteta profesor dr. Mario Vasilj obratio se nazočnima. Poštovani diplomanti, zajedno s vama danas se raduju vaši roditelji i prijatelji. Radujemo se i mi, vaši učitelji i suradnici, naš fakultet, naš narod i naša društvena zajednica. Naš narod zna reći, u mladosti zapni, u starosti pjevaj. Punina energije kojom obiluje mladost omogućava vam veliki napor i u skladu s tim i velika postignuća. A da bi starost mogla pjevati i slaviti zadovoljstvo životom, uistinu je potrebno napraviti zdrave temelje svog budućeg rasta i vi to svojim studijem i činite. Jedan od najvećih umnika kršćanskog svijeta, sveti Augustin, nam i danas poručuje: težiš li velikim stvarima, počni s malima. Želiš li podići visoku građevinu, misli najprije na temelje poniznosti. Što višu građevinu želiš, to temelji moraju biti dublje položeni. Znanje i vještine koje stječete svojim studijem, svojim upornim osposobljavanjem za život, vaša su putovnica u svijet. No pritom treba imati na umu i staru kinesku mudrost. Ako zapustiš rad, iščeznuće ti i vještine. Vaš studij i vaša diploma formalni su preduvjet uspješnog uključivanja u društveni život. No najvažnije što trebate ponijeti s ovog studija uz diplome je i činjenica da ste se dali poučiti i naučili učiti. I to svoje znanje ćete ponijeti sa sobom u svijet i suočiti se s novim izazovima, uvijek se vraćajući vlastitim temeljima poniznosti, dati se poučiti i uvijek i iznova učiti, na čemu će nicati sva vaša buduća ostvarenja. U tom smislu i više sam nego siguran da će naša društvena zajednica i naš narod biti oplemenjeni vašim nastojanjima i da će naš fakultet u vama imati najbolje promotore u onim sredinama u kojem budete radili i djelovali. Još jedno, u ime fakulteta i svoje osobno ime, najiskrenije vam čestitam, radujemo se zajedno s vama i onima koji vas vole. Svako vam dobro i živjelo. Prorektor Sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Zdenko Klepić, ukazao je na vrijednost i važnost Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti kao jednog od glavnih stupova sveučilišta. Fakultet prirodno-matematičkih i odgojnih znanosti je najveća ustrojbena jedinica Sveučilišta u Mostaru sa oko 2200 studenata, što predstavlja više od 20% od ukupnog broja studenata na našem sveučilištu, te oko 80 stalno uposlenih nastavnika i asistenata i oko 200 nastavnika vanjskih suradnika. Na fakultetu se izvode brojni raznovrsni suvremeni studijski programi na prvom, drugom i trećem ciklusu obrazovanja, a neki od tih studijskih programa izvode se na dislociranom centru Posavina u Orašju, te studiji glazbene umjetnosti u centru Središnja Bosna u Kreševu, što za naše sveučilište, ali društvo u cjelini, predstavlja veliku vrijednost. Fakultet je posebno svojim brojnim društvenim aktivnostima dao veliki doprinos zajednici, te pokazao društvenu odgovornost i opravdao velika očekivanja koja društvo ima od sveučilišta u Mostaru. Posebno bih istakao Likovnu akademiju Krešimir Ledić, te manifestaciju jesen na FPMOZ-u, koje su tradicionalno održavaju na fakultetu. Diplomanti su proslavili svoj najsvečaniji dan u krugu obitelji i prijatelja. A Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti zasigurno im je pokazao put znanja, obogatio ih vještinama i kompetencijama za buduće poslove. Stoga, neka je sretno još jednoj generaciji diplomanata FPMOZ-a.